Na Sportsko-rekreacijskom centru Uljanik Veruda održano je atletsko prvenstvo Istre. Sudjelovalo je čak 250 atletičara iz 10 klubova. Otvoreno prvenstvo Istre u atletici održano je u sklopu 6. kola Kvarnerske lige, u kojoj inače nastupaju klubovi iz područja Istarske i Primorsko-goranske županije. Na stadionu Sportsko-rekreacijskog centra Uljanik na Verudi nastupili su mladi atletičari iz Labinske Albone, Grobnika, Istre Pula, Kvarnera i Liburni iz Rijeke, Maksimusa iz Poreča, Medulina, Viškova, Vodnjana i Zaboka. I to u kategorijama od limača do juniora. Organizator natjecanja bio je Atletski savez Istre, osnovan 2006. godine, koji je krovna atletska organizacija u Istarskoj županiji sa 5 članica. Tehničku potporu pružili su Atletski klub Medulin i Zbor atletskih sudaca Istre. Ovo natjecanje, odnosno županijsko prvenstvo Istre, vrlo je bitno za razvoj atletike u Istri, pogotovo u mlađim uzrastima. Ovo je već treće županijsko koje smo uspjeli organizirati preko Atletskog saveza Istre. Zaživjeli smo tu novu praksu koja je možda nekad i bila više zastupljena, da se županijski, sportski aktiviramo svi zajedno, 5 klubova istarskih, da se dokažemo uz naše goste. Ove godine smo ušli smo u sustav natjecanja Kvarnerske lige svojim natjecanjem, tako da smo zvali naše goste iz Rijeke. Imali smo čak i Zaboka, tako da radimo jedno otvoreno prvenstvo Istre. Svi su dobrodošli da čim više umasovimo i populariziramo atletiku. Nakon zanimljivih i uzbudljivih natjecanja u 70-ak disciplina, ukupni pobjednik bio je riječki Kvarner. S obzirom da smo ipak dolazimo iz Rijeke, mi imamo najveći broj članova, tako nekako ovaj rezultat je i očekivan, a možda smo nastavili jedan kontinuitet koji smo imali ranijih godina. Ono što me prije svega veseli, to bih volio stvarno naglasiti, je činjenica veliki broj djece iz drugih klubova, neki novo osnovani klubovi. Do prije smo bili samo mi, Istra, dakle Kvarner Rijeka, Istra Pula je bio klub u Labinu. Sad imamo klubove iz 2-3 iz naše županije, 3-4 su osnovana ovdje. Mislim da je to jedan veliki znak da je ovo natjecanje zaslužuje da se razvija i dalje, jer neke manje sredine su se pojavile na karti. Kao što sam naglasio, mi smo ostavili jedan kontinuitet, najveći je broj članova od nas i očekuje neko da smo nositelji kvalitete atletike u ovome našem prstenu Istre i Primorsko-goranske županije. Evo, nadam se da ćemo iduće godine to ponoviti, ne samo na ovom nivou, nego i na državnom nivou. Isto ćemo dokazati tu našu kvalitetu koju posjedujemo. Najbolji istarski klub, a ujedno i najmnogobrojniji sa čak 59 natjecatelja, bio je Atletski klub Medulin. Danas smo uspjeli obraniti drugo mjesto u ukupnom poretku od 10 klubova Istre i Kvarnera. Danas smo nastupili sa 59 atletičara, većina njih je imala 2 starta, imali smo oko 110 ukupno starteva. Osvojili smo 5 zlatnih medalja u koplju, disku, 80 metara prepone i u 2 štafete 4x60. Te nadam se da na sljedećem kolu, kad bude pojedinačno prvenstvo Kvarnerske lige u krosu, da ćemo uspješno i lijepo dignuti pehar i proslaviti u svom Medulinu gdje će biti i finale. Ovi naši nema. Što ne djeca? Što vlažite ne? Nakon natjecanja za bodove održana je zanimljiva atletska utrka roditelja, trenera i navijača.